evo, odmah u funkciji predsjednika kantonalnog odbora stranke za BiH. Šta je to što će se desiti na lokalnim izborima? Da li je to zajednički nastup, da li je to podržavanje kandidata, ne govorimo o zajedničkim listama, izlazit će se posebno. Mnogi detalji još uvijek nisu poznati kada govorimo SBiH, SDA, DF. Preskonferencija bi trebala da bude u petak, znači gdje ćemo detaljno upoznati javnost sa onim šta smo dogovorili i sa svim kandidatima koji će biti kandidati za općinske načelnike, ali ono što moram reći zbog današnjih medijskih natpisa i svega onoga što malte ne, gotovo da ništa nije tačno, jer prvo nismo trojka dva, jer dovoljna je trojka jedan i ta trojka jedan treba je poslati u mirovinu ili ti u penziju, jer jednostavno ovo što su napravili u kantonu Sarajevo je, evo, svaki dan živimo. Tako da od takvoj vrsti saradnje nema ni govora. Drugo, nije dogovorena zajednički izlazak, nije dogovorena nikakva koalicija. Ja ne mogu, i odnosno teško mi je da shvatim, da počnemo svi da shvatamo da smo se mi dogovorili. Ali dogovorili na način da svaka stranka zadrži svoju osobnost, da svaka stranka ima svoje liste i da u općinama, znači gdje bi se, evo da kažem, sudarali, da to ne radimo, znači da ne disperziramo glasačko tijelo, nego da ona stranka koja ponudi dobrog kandidata, da ove druge dvije stranke podrže, i što znači, evo, na primjer, u općini Centar, tu je bila priča za Denisa Graca i nije uopće sporno da ostale dvije stranke podrže. Što se tiče Novog Sarajeva, to je Muamer Bandić, od druge dvije stranke će podržati. Tako da, o onome što je danas puno u zadnja dva sata objavljeno, znači, niti je trojka dva, niti su zajednički, niti je koalicija, nego je dogovor, i dogovor koji, ja se nadam, kuću gradi, i posebno u onom segmentu, odmah da kažem, i što se tiče i eventualno kandidata za gradonačelnika. Mi smo samo u toku tih razgovora otvorili priču samo da vidimo kako dišemo, ako nam se pruži prilika, odnosno ako prođemo dobro na izborima, da znamo puls između nas, ko bi mogao ili na koji način bi išli u tu utakmicu eventualno preko gradskog vijeća do gradonačelnika.